Dobar dan, evo ga, lijepi pozdrav svima. Drago mi je da ste došli na preskonferenciju Kluba Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam danas ovoga prvi put na preskonferenciji ovdje u prostorijama Sabora, tako da vas na početku sve lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste došli. Tema mog današnjeg obraćanja je podignuta optužnica za SDP-ov kriminal u Rijeci. Ured europskog tužitelja EPO u Zagrebu podignuo je optužnicu za pronevjeru više stotina tisuća eura, a vezanu za projekt sortirnice otpada u Mihačevoj Dragi u Rijeci. Ukupna vrijednost projekta je bila oko 37 miliona kuna, a istražitelji govore da je preplaćeno oko 3,5 miliona kuna. Europska unija je sufinancirala 85% tog projekta, to je negdje oko 31,1 milion kuna. Početkom veljače, kada se potpisivao zapravo ugovor za sortirnicu, Socijaldemokratska partija, grad Rijeka, gradonačelnik sadašnji, gradonačelnik bivši, govorimo o Marku Filipoviću i o Vojku Obrsnelu, na sva zvona su zapravo slavili ovaj projekt, ali kao što ste primijetili, sada svi šute. Osumnjičeni su redom bliski ljudi SDP-u i bivšem gradonačelniku Vojku Obrstelu, ali moramo naglasiti da je sadašnji gradonačelnik Marko Filipović zapravo 8 godina bio zamjenik gradonačelnika Vojka Obrstela i da ne može reći da nije ništa znao, kao ni Vojko Obrstel, koji cijelo vrijeme govore da oni o tome nisu ništa znali. A optuženi su zapravo njihovi najbliži tadašnji suradnici, a to je pročelnica za komunalni sustav koja je bila u gradu Rijeci isto onoliko koliko je i Vojko Obrstel bio gradonačelnik. Također jedan savjetnik u tom odjelu, kao i bivša direktorica komunalnog društva Čistoća, koja je u međuvremenu otišla sa mjesta direktorica, ali još uvijek radi u Čistoći. Što se zapravo desilo u cijeloj toj priči? Znači, ekipa blisko povezana sa SDP-om je radila javni natječaj za sortirnicu otpada i u uvjete tog natječaja zapravo su prepisivali tehničke karakteristike od jedne firme koja je nudila opremu za tu sortirnicu, to je firma Tehniks. Praktički uzeli su njihov katalog i prepisivali sve to u javni natječaj. Nakon što su to vidjeli ostali ponuđači koji su se htjeli javiti na taj javni natječaj, upozorili su mailom da jednostavno javni natječaj nije dobro koncipiran i da je rađen samo za jednog ponuđača. Nakon što je navedena ekipa dobila sve te primjedbe, oni su ih poslali toj firmi Tehniks, koja se kasnije jedina javila na natječaj, i praktički Tehniks je odgovarao ovoj drugoj firmi koja je bila zainteresirana da se javi za taj javni natječaj. Pogađate, jedini koji se javio za javni natječaj je Tehniks, dobio je taj natječaj, što mu naravno nije bilo teško, a firma ostala koja je bila ponuđač je tada najavila da moraju jednostavno prekinuti javnu nabavu, raspisati ponovo javni natječaj ili da će ih prijaviti za sve malverzacije koje su se tada događale, a to se evo ga i desilo. Sad je pitanje da li su Filipović, da li je Oberstel, da li je cijeli SDP na čelu sa Grbinom, Hajdaš Dončićem ili Milanovićem odgovoran za taj kriminal u Rijeci, jer kao što sami znate, ova vijest je jako teško došla do medija. Samo jedan portal je prenio ovu vijest u ponedjeljak, a evo ga, do danas gotovo nitko. Sad zamislimo da je ova situacija u nekom drugom gradu, da je u tom gradu na vlasti neka druga stranka. Što bi se desilo u Hrvatskom saboru? Pa imali bite hrpu ljudi od Dalije Orešković, od Mostovaca, od SDP-ovac, od Mirela Ahmetović, koji bi tražili tematska sazivanja sjednice, rušenje gradskog vijeća, rušenje gradonačelnika, rušenje predsjednika te stranke. A kao što ste primijetili, muk. Nigdje nema nikoga, o ovome se jednostavno ne priča. Na jednu stranu imate kriminal riječkog SDP-a, mogu slobodno to reći, a s druge strane imate ulaganja Vlade u Rijeku koja su nikad veća. Ako ste prošetali kroz Rijeku u posljednje vrijeme, onda ste vidjeli da je cijela Rijeka raskopana, Rijeka tone, poduzetnici se žale da jednostavno ne mogu funkcionirati, sve je manje ljudi u gradu, veliki je izljev stanovnika iz našeg grada Rijeke.
Jedini veliki krucijalni projekti u Rijeci su projekti Vlade Andreja Plenkovića. Krenuši od Zagrebačke obale, krenuši od nove bolnice, od buduće AC Marine, od ceste DC403, od spoja riječke zaobilaznice sa tunelom Učka, druge cijevi tunela Učka i tako dalje. Ima toga jako, jako puno. Zapravo je ovo o čemu smo sada pričali, ova optužnica koja je podignuta, samo vrh sante ledenog brijega u Rijeci, zato jer se Rijekom do sada nitko nije bavio. Jučer smo imali sjednicu gradskog vijeća i na toj sjednici imali smo izvješće državne revizije. Državna revizija je ukazala na brojne nepravilnosti u poslovanju grada Rijeke. Ako se vratimo samo malo u prošlost i sjetite se svi da je Rijeka bila Europska predstavnica kulture 2020. godine, kad svi projekti koji su bili dio Europske predstavnice kulture su preplaćeni od 10 do 50%, ovi koji su recimo tako rađeni na zemlji, znači to su nekretnine u koje se ulagalo, preplaćaju 10 do 50%, 9, 10, 11 puta su se radili nadopune ugovora i prihodi, to jest investicija je bubrila, a malo koji projekat je bio gotov 2020. godine. Međutim, vrhunac svega je brod Galeb, koji je također trebao biti turistička valorizacija riječke industrijske baštine, isto za program EPK 2020, koji ni dan danas nije gotov. Danas je 2024. godina, traje projekt i dan danas nije gotov. A zanimljivost u tom projektu je da je on također bio sufinanciran europskim sredstvima, da je trebao na početku koštati oko 35 miliona kuna, a danas je u njega utrošeno već preko 100 miliona kuna. Citirat ću kolegu Bauka, neki dan je bio na saborskoj raspravi, pa je rekao i 1, i 2, i 3. Znate koliko je poskupio projekt broda Galeb u onom dijelu koji je trebao dati grad Rijeka? Ne 100%, ne 200%, ne 300, ne 400, ne 500, ne 600, ne 700, ne 800, ne 900, nego 1000% i više. Je poskupio projekt u onom dijelu koji je trebao financirati grad Rijeka. Tako da, ovo tu što je podignuta optužnica za SDP-ov kriminal u Rijeci je po mom mišljenju samo početak svega onoga dalje što će se u Rijeci još događati. A nemojte zaboraviti da je u Rijeci SDP na vlasti već, neki kažu, preko 70 godina, tako da se sve malverzacije u gradu vezuju za njih. Evo. Pitanje za ovu temu? Ako može pitanje, očekujete li da će ovo biti onda i predizborna tema na lokalnim izborima i hoćete li vi biti kandidat HDZ-a koji će te teme otvarati? Pa gledajte, čitajući jučerašnju državnu reviziju, tamo ima toliko tema o kojima će se pričati u lokalnim izborima, da oni sigurno neće biti dosadni. A da li ću ja biti kandidat ili neću, o tome će odlučiti stranka na svojim tijelima, tako da strpimo se još malo. Ako stranka zaključi da će vama ponuditi, odnosno pokloniti povjerenje, hoćete li to s veseljem prihvatiti, želite li to? Pa naravno, ja sam vojnik stranke, meni je stranka iznad svega. Ja sam već bio jedan put u predizbornoj utrci, malo mi je falilo da uđem u drugi krug, tada sam bio relativno nepoznat. Od tada sam, evo ga sada, već i saborski zastupnik, tako da mogu slobodno reći da ću ja s veseljem prihvatiti kandidaturu i pobijediti u Rijeci na lokalnim izborima, ali isto tako, nisam samo ja HDZ u Rijeci. U Rijeci ima jako puno kvalitetnih ljudi koji isto tako mogu biti kandidati i ja sam uvjeren da će HDZ ostvariti pobjedu u Rijeci, kogod bio kandidat.